prije par dana ovo se pojavi na nebu, iznad brda, iznad planine, nisko na horizontu. Dakle, V-shape ili V-shape komet, to je sve ono o čemu sam prije govorio. Znanost nam je rekla da je ovo sve negdje daleko, daleko tamo u svemiru, kao crvenkapica i zločesti vuk. Ne, ovo je jako blizu, ovo je faktički iznad naših glava. Pogotovo od kad je cijeli Nibiru sistem ušao u zemljin sustav ili u zemljino područje. Pogledajte pažljivo ove snimke koje sam obradio malo grafički, dakle ne mijenjajući ništa, samo malo izoštrio boje i tako dalje, da se vidi kako to u biti stvarno izgleda, jer kad mi okom gledamo ove stvari u danu, sunčev sjaj nas zasljepljuje i najčešće, dakle, ne vidimo kako to u stvari sve prirodno izgleda. Ovdje, kroz grafički program, a to radim već dugo pa znam, imam osjećaj kako to i koliko izoštriti, možete vidjeti kako to izgleda. Dakle, ako pogledate ovo tijelo, onda možete vidjeti jedan nevjerojatan sjaj, nevjerojatan onako i sablasan sjaj. To se vidi da to tijelo sjaji. Ne sunce udara u oblak pa se odbija. Zašto bi oblak sjajio? I od kad to oblaci uopće sjaje? Oblaci su vodena para, kako šta bi sjajili? Nešto mora biti u oblaku da bi ovako se vidjelo i sjajilo. I to se vidi potpuno jasno da je to V komet, dakle dva traga za njim. S lijeve strane se također vidi V-shape komet. Također ova tijela, i dakle vidimo u centru ovog kometa, V kometa, nije samo jedno tijelo, nego su 2, 3 veća tijela i nekoliko manjih. Ova tijela obično tako i putuju u grupi i onda za njima još tijela ide. I ovo mi je drago da sam ovo uslikao, mada ja ovakvih jako puno imam fotografija, videa i tako dalje, ali nekako uvijek me uzbudi ovo kad ovo vidim i snimim, jer ovo je nešto čudesno u nebu. A ja vjerujem da je to ono što je najavljeno u proročanstvima pisma kao znaci u nebesima koji će biti prije sudnjeg dana. Kao što su bili u pretpotopnom svijetu znaci, tako je ovdje rečeno da će biti znaci. Koji znaci? Šta ljudi misle će na nebu se pojaviti? Križ? Sveci? Šta? Ne, bit će znaci koje većina ljudi neće htjeti uopće razumjeti. Jedan mali dio će razumjeti. Uvijek samo mali dio i razumije. Velika većina ide za svojim poglavarom, jel te? Ocem laži. Ljudi vole laž, ljudi se plaše istine, ljudi se plaše ovoga. Ljudi ovo vide i negiraju. Vide i u denijalu su. Ne, nije to nikakvo tijelo, to su oblaci pa sjaje. Ljudi, pogledajte ove fotografije, pogledajte ovaj nezemaljski sjaj i boju ovih tijela. Niko ne morate vi vjerovati da je to tako. Ja vam to stavljam ovdje na ekran da vidite, a vi vjerujte što god hoćete. Vi vjerujte da je to možda rozi slon prolazi nebom. To što ste u denijalu neće vas, dakle to što negirate realnost, neće vam pomoći. Samo će vam otežati. Uvijek je tako bilo, nikad većina nije poslušala znake, samo mali dio, jer znaci se nikad ne daju silom. Znaci se daju da budu vidljivi, da duša to vidi i da sama odluči. To je poanta svega. Tako i ovo. Pa šta to znači? To znači onaj ko ovo vidi i razumije, treba se pripraviti za ono što dolazi poslije ovog. A to će biti, dakle, na jedan način za one koji ovo razumiju dobro, za one koji ovo ne žele razumjeti, za njih će to biti veoma loše. Tako da, evo, pažljivo pogledajte ovaj video. Savjetujem vam, pogledajte ga na većem ekranu, ne na mobitelu.
ne na malom iskučenom, nego na većem ekranu da vidite detalje, a mnogo je detalja. Ja sam tu samo neke stvari zabilježio, još toliko bi se tu moglo toga zabilježiti. Pogledajte na većem ekranu s boljom rezolucijom. I savjetujem vam, pogledajte ovaj video 2 puta, jedan put ga odgledajte polako i pažljivo, drugi ga put odgledajte sa stankama. Dakle, zaustavite na ovim važnim slikama, pa pažljivo gledajte. Pogotovo ova zadnja, dakle, fotografija koja je fascinantna i po meni i prekrasna, mada koliko je ovo strašno, ono je i prekrasno. Da, to su znaci koji su svuda oko nas, kao što su ljudi sad u ovoj oluji, kad je nedavno bilo oluja, ovo veliko padanje, vidjeli strašne oblake i snimali svojim mobitelima i rekli da takvo nešto nisu nikad vidjeli, ljudi su uplašili. Da, ljudi, to je samo početak probuđenja. Kakvi oblaci će uskoro tek dolaziti i šta će se događati. Zato nemojte biti u negiranju stvarnosti, velim, to vam neće pomoći, nego pažljivo promatrajte oko sebe. Prepoznati znake, znači razumjeti poruku Tvorca da se pripremate duhovno. Dakle, za sve događaje koji dolaze, da biste mogli opstati, eto zato. Oni ljudi koji ovo ne žele vidjeti i koji ovo ne vide, za njih će sve što dolazi doći iznenada, užasno, katastrofa. Za one koji su ovo vidjeli i pripravljali se, neće biti iznenada. Šta uopće već nekoliko godina ovi znaci rade na nebu, iznad čitave zemlje, iznad svakog djelića tla i mora. Dakle, služe kao znak, kao neporeciv znak šta se približava. Eto, pažljivo pogledajte i razmislite, moj savjet, pogledajte 2 puta. U ovom vremenu kad sa svih strana su političke vijesti, događaje ratni, u isto vrijeme vodi se strašna duhovna bitka između dobra i zla. Bitka za vaše, za naše duše. Tome služe ovi znaci, da znate na koju stranu trebate stati. Da ne biste bili ni u kakvoj sumnji da je ovo duhovna bitka.